Eto ga, gdje se sjećate onih naših izdjelica od crvića sa spiralicama što smo radili u biskvitu. Lijepo su se ispekle, bijele su. Evo kako izgleda, znači, izvana, odozdola. Iznutra je glatka. To je ova manja. Ovo je ova veća. Malo veća. Malo veća i... Ostalo mi je bilo kad smo snimali video, pa sam ja napravila još jednu malo kao višljuf. Evo ga, te tri. E sad ovako, ja inače ne volim kad su stvari ovako izrađene, znači kad imaju nekakvu mustru. Ja ne volim ovo osobno dodavati previše boje. Znači u tom slučaju šta radim? Samo malo naznačim ove reljefe i tu mustru koju imam zapravo na cijelom predmetu. I onda isto tako brišem sa spužicom, znači samo napravim kao patinu nekakvu, ajmo to tako nazvati. Pa ću vam sad, evo recimo, mislim nije ništa komplicirano, jednostavno je kao i malo prije sam vam pokazivala reljef. Sad samo trebam odlučiti s kojom bojom ću to naznačiti, s obzirom da imam tri. Mislim da ću ići jako rijetko sa crnom. Da bi crnu dobila rijetku, moram si ju malo razrijediti. Znači, dodat ću malo crne engobe, tj. Crne boje u jednu posebnu posudicu. Ovdje mi je u ovoj mojoj originalnoj posudici dosta gusta. Uzet ću mekani kist koji je dosta debel. Ovdje ću se dodati malo vode da razrijedim. Znači da kad budem išla po predmetu sa kistom, da mi ne ostaje jako debeli nanos boje, nego da mi ta boja onda samo uđe u ove pore i da mi naznači u ovom slučaju u spiralu. Gađat ću s kistom točno tu gdje hoću da mi bude boja, znači ne previše po predmetu, nego točno na onim dijelovima gdje hoću da mi bude boja. Jer to ću tako i onako poslije ponovo brisati, tako da nema potrebe da sad mrljam po cijelom predmetu, jel? Naravno, ako uđe boja tamo gdje nećete, isto ćemo ju pobrisati sa spužvicom, samo... Mislim, čemu to raditi ako nema potrebe. Samo malo ovako, s obzirom da još nisam odlučila što ću s njom iznutra. Možda mi sad nešto u toku snimanja videa padne na pamet, ali evo recimo to je to. Pustit ću malo da mi se osuši, za to vrijeme ću... nazovimo to spatinirat drugi predmet. Pa ćemo onda pobrisati pa ćemo vidjeti što ćemo dalje. Znači jako, jako rijetka boja, ona će sama po sebi ući u ovu pukotinu kad se osuši. Ja vam govorim zbog krajnjeg efekta, ako budete glazirali, onda na tim mjestima gdje je boja deblja, bez obzira da li je gušća ili rijeđa, ostaje, dobije se efekt tamno svjetlo. Znači na tim mjestima, u ovom konkretnom slučaju, evo tu gdje je ušla boja u ovu spiralicu, tu će boja glazirana biti tamnija u odnosu na cijelu površinu i onda meni je to onako lijepi efekt za ove stvari koje imaju te naše mustre. Evo ga, znači dosta vode, debeli kist i samo stisnete onako lagano da voda u principu i boja sa kista ili evo ovako tapkanjem uđete točno tamo gdje vi želite. Gledajte da vam, da nemojte se ono žuriti. Gledajte da vam u sve pukotine, evo ovdje nam je jednakomjerno ušlo na sve udubine.
ćemo sad pustiti isto malo da se suši. A ovu prvu koju smo radili ćemo sad probati pobrisati da vidimo koji će biti krajnji efekt. Znači isto lagano. To se sad možda toliko ni ne kuži, koliko će se kužiti kad bude poglazirano i pečeno. Znači u principu sad ne radimo ništa drugo nego površinski skidamo boju koju smo nanijeli kistom, a u dubini, to jest u ovoj spirali našoj sadašnjoj, će nam boja ostati. Na ovaj način možete patinirati i recimo kad je predmet već pečen i poglaziran, ali to se onda radi sa nekim drugim materijalima. Budemo snimili jedan video i o tome kad budemo došli na taj dio priče. Znači u principu sad brišete koliko god vi to želite, tako dugo dok vam spužvica praktički ne ostane čista, dok na njoj više nema boje, znači da smo onda površinski svu boju skinuli, a boja nam je ostala u reljefu. Eto, spužvica je čista, obrisali smo koliko god najviše ide, izvana je bijela. E, ovdje se malo cijedilo. Sad ćemo prvo to probati pobrisati. Evo ga. Pa sad možemo onda i izvana. Ono što je interesantno kod ove tehnike, znači ne samo kod ove tehnike, nego keramika je inače takva, morate malo razmišljati, neću reći unapred, ali sve ovisi o tome šta radite od gline, jer o tome onda zavisi šta ćete raditi u boji. Znači ja već kad sam ovo modelirala, već sam znala da ću, ajmo reći, patinirati da ću na ovaj način u boji rješavati predmet. Tako da, eto, malo planiranje samo unaprijed nije nikad zgorega. Čisto, eto, zbog krajnjeg efekta i zbog definitivnog i krajnjeg izgleda predmeta. Tako. Znači ima to malo po rubovima. To je to. Još možemo malo brisati. Ona, znači, poglazirana gotova bude nekakva sivo-crno-bijela. Eto. Kako kontrolira trubove, da nije negdje ostalo boje. To je to. Mislim da je to skroz ok, bit će lijepe kad budu stajale zajedno, jedna veća, jedna manja. Vidimo se na sljedećem videu. Evo ekipa, ovak izgledaju gotove, patinirane. Eto, lijepe, sjajne, poglazirane. Evo ono što sam vam pričala, znači vidite kako smo rijetko nanosili boju, a tu gdje je boja i voda najviše upila, znači u ovoj fugi, u ovoj spirali,
koliko je tu predmet tamniji, znači tu ga nismo pobrisali i tu je automatski ostalo tamnije. Evo naše tri ljepotice. Evo ovaj izgleda ovako. Ali baš su fora zajedno i baš je lijepi taj način izrade. Eto, sad vidite i krajnji proizvod. To je to. Bok.